ljubazni, ovakvi jubileji, što znače za vjernike u selima, u crkvi i vaše viđenje ovakvih jubileja i to je znak, pretpostavljam, i vjere koliko dugo traje na ovim prostorima. Vjernici redovito vole svoju crkvu, s njome se poistovječuju. Ona je na neki način izraz crkveni toranj, izraz njihovog identiteta, njihove vjere, njihove tradicije. Vjera je ona koja nadahnjuje čitav ljudski, ne samo kršćanski, nego uopće ljudski život. I zato vjernici redovito vole svoju crkvu, grade, imaju potrebu graditi crkvu. Oni se oko te crkve i nadasve u toj crkvi okupljaju, tu se hrane Božjom riječju, sakramentima, posvećuju se. I zato vjernici imaju potrebu i obilježiti ovakve godišnjice. Ova crkva nadasve ove godine se spominjemo, evo, bila je pod vodom, ljudi su stradali u poplavi, ali koliko im je vjera bila snaga i koliko im je snaga da mogu prebroditi sve poteškoće s kojima su suočeni, da se mogu dalje nositi, da mogu ići. Oni u svim tim poteškoćama, toliko puta sam ih susrećući vidio, da me pitaju a što je s obnovom njihove crkve i tako dalje. Ponosni su na svoju crkvu, ona je zaštićeni spomenik kulture. Tako da, evo, i unatoč ovim okolnostima ćemo obilježiti 200. obljetnicu ove crkve. I slavlje godišnjice ove crkve u stvari samo snaženje vlastitoga vjerničkoga kršćanskoga identiteta, još snažnije prijanjanja uz Božju riječ i dopuštanju da Isus Krist bude naša snaga i da bude svjetlo u našem i ljudskom i kršćanskom životu. Lijepa vam hvala. Hvala lijepo. Jeste. Zato da. Ko vidite kako je kod nas. Da. Bilo je ljepši danas. Da. A evo, jeste se uglavnom vratili ili šta je, nemate. Niko nigdje nismo išli. Niste nikuda niti išli. Nismo morali. Da. Neko njegi. Neko je na tavan, neko na tak, neko je. Po njemu bita je. Povraćali su se, uglavnom vraćali se. Da. Dobro, evo idem se ja oblačiti.